Slušate program Kroz sveto pismo. Druga Petrova poslanica, poglavlje 1, od 7. do 14. stiha. Ponovo smo ovdje u drugoj Petrovoj poslanici i vraćamo se na prvo poglavlje. Krećemo se vrlo sporo, ali to naravno činimo namjerno zbog značajne i važne poruke koju ovdje imamo. Petar nam daje popis karakteristika, popis određenih osobina koje bi trebale biti prisutne u životu jednog kršćanina. Te karakteristike i osobine se ne pojavljuju odjednom. One zahtijevaju rast i razvoj, čime mi sprovodimo u život nalog da rastemo u milosti i u spoznaji Isusa Krista. Vidjeli smo da je Petar počeo pomenuvši vjeru, koja je osnova našeg spasenja. Zatim je spomenuo da tome dodamo krepost ili vrlinu, što podrazumijeva hrabrost. Danas nam je potrebna hrabrost. A onda je spomenuo spoznaju ili znanje. Mi nismo skloni govoriti o onome što znamo o Kristu osim ako nemamo hrabrosti za to. Nakon znanja, Petar je spomenuo da svemu tome trebamo dodati suzdržljivost ili samokontrolu. Samokontroli, strpljenje. Vidjeli smo da je strpljenje zapravo ustrajnost. Zatim tome trebamo dodati i pobožnost. I tu smo se zaustavili prošli put. Pobožnost je kada smo slični Bogu. To znači biti poput njega. Ja mislim da ima jedna pjesma koja ide otprilike ovako: O, da budem kao on. Pa to je više od pjesme. To bi trebala biti želja svakog pojedinca koji je dionik božanske prirode. Mi smo sinovi Božji i zbog toga želimo biti poput našeg Oca. On nije samo naš heroj, on je i naš Bog. On je onaj koga obožavamo i hvalimo. Usput da kažem da i pobožnost u sebi ima upravo tu ideju i misao hvale i štovanja Boga. Sama ta riječ znači ispravno štovanje, što opet znači ovisiti o Bogu i govoriti o životu koji je posvećen njemu. Sada ćemo pročitati 7. stih. Pobožnost bratskom ljubavlju, bratsku ljubav sveopćom ljubavlju. Spominje se bratska ljubav. Da li uopšte možemo to izraziti bolje od ovoga? To je ljubav prema braći. Trebamo voljeti braću, voljeti druge vjernike. U nastavku, nakon bratske ljubavi, Petar spominje i ljubav uopšte, a to znači, barem ja to tako tumačim, voljeti grešnike kao što ih Bog voli. Bog ih je dovoljno volio da ih je otkupio, ali on mrzi njihove grijehe i sudit će im ukoliko se ne obrate Kristu. Ja imam takav stav da kada govorimo o ljubavi prema grešniku, da se tada ne spuštamo na njihovu razinu i ne sudjelujemo u njihovim grijesima, već ih volimo u smislu da im donosimo evanđelje. Moramo prepoznati da je to način na koji danas pokazujete ljubav prema izgubljenima. Krenimo dalje. Pročitat ćemo sada 8. stih u 1. poglavlju. Doista, ako je ovo u vama i ako se množi, neće vas ostaviti besposlene i bez ploda za spoznaju našega Gospodina Isusa Krista. Kao što i sami možete da vidite, Petar ne govori o spoljašnjim aspektima religije. On ovdje svo vrijeme govori o onome što je unutra, u kršćani. Ne govori o ritualima, ne govori o religiji, ne govori o nekoj liturgiji kroz koju prolazite. Govori o onome što je u nama. Zato je rekao da smo izbjegli pokvarenosti ovoga svijeta, jer smo sudionici božanske prirode. Ta pokvarenost je ono što je unutar ljudskog srca. Kasnije će govoriti o nespašenima, odnosno o otpadnicima. Oni su izbjegli onečišćenja svijeta, to jest prolaze kroz ceremonije, igraju se crkve, ponašaju se religiozno, ali njihovo se srce ne mijenja. Ovdje se sve svodi na sljedeću stvar. Doista, ako je ovo u vama i ako se množi, šta je to ovo? Koje su to stvari?
Pa to su stvari koje je Petar ovdje već spomenuo. Znanje, vjera, krepost ili vrlina, odnosno hrabrost, suzdržljivost ili samokontrola, zatim strpljenje, pobožnost, ljubav prema braći i ljubav uopšte. Sve te stvari neka budu u vama. Dalje Petar govori o umnožavanju ovih stvari. Kao što vidite, ponovo počinje množiti. Izvrstan je u matematici. Doista, ako je ovo u vama i ako se množi, neće vas ostaviti besposlene i bez ploda za spoznaju našega Gospodina Isusa Krista. Kada ovdje kaže da ne budemo bez ploda, odnosno da ne budemo besplodni, naravno da to ima veze sa onim što ja nazivam plodovima duha. Ovdje imamo i riječ besposleni. Vi jednostavno ne možete imati plodove duha sjedeći sa strane. To je djelo duha. Ne možete ih sami proizvesti, ali ne možete ni sjediti sa strane. Zbog toga se vi i ja danas trebamo predati i prepustiti njemu. Mi se danas definitivno trebamo predati i prepustiti Gospodu Isusu Kristu i crpiti od njega jer je on trs, a mi loze. Plodovi duha, to ima veze sa ovim stvarima koje su spomenute. Ljubav, radost, mir, strpljivost i samokontrola su na tom popisu. Sigurno to već i sami znate. Bog ne želi da budemo besplodni. Trebamo biti kršćani koji imaju i donose plodove. Dakle, ne trebamo biti besplodni i bez ploda. Mislim da to ima veze sa onim što je objektivno, a besplodnost sa onim što je subjektivno, sa onim što je unutrašnje. Ponekad susrećete kršćane i siguran sam da ste imali to iskustvo. Zvuče kao udaranje u praznu baču, a unutra nema ništa. Besplodni su što se tiče plodova duha. Biti plodonosan znači nešto proizvoditi. Utiče li vaš život na druge ljude? Ja volim to izraziti na sljedeći način i upitati. Da li vi širite riječ Božju? Da li ste partner s nekim u širenju riječi? Da li stojite zajedno sa onima koji šire riječ? Ne budite neplodni u spoznaji Gospoda našeg Isusa Krista. Sve to počiva na spoznaji Gospoda našeg Isusa Krista. Sada dolazimo do dijela gdje Petar kaže da nismo slijedili neke mudro smišljene bajke, već da slijedimo sigurnu riječ Božjeg proroštva. To jest, riječ Božja je ono što nam pruža znanje o Gospodu našem Isusu Kristu. Petar će pokazati da je to dobar, čvrst i pravi temelj za nas danas. To nije nešto apstraktno što visi tamo negdje u prostoru. To nije nešto simbolično. To uopšte nije to. To je zapravo čvrsti temelj. Mi u riječi Božjoj upoznajemo Isusa Krista, našeg Gospoda i Spasitelja. Duh Božji uzima Kristove stvari i pokazuje nam ih. Petar u 9. stihu nastavlja sljedećim riječima. Zaista, tko toga nema, slijep je i kratkovidan. Zaboravio je očišćenje od svojih starih grijeha. Ovdje sada dolazimo do nečega što je veoma važno, a to je ozbiljnost koja danas nedostaje u duhovnom životu mnogih članova crkve. Ono što ih karakteriše jeste i nedostatak entuzijazma. To će na kraju dovesti do mjesta gdje će vjernik zapravo zaboraviti da li je spašen ili ne. Neće znati da li je zapravo ikada i bio spašen. Želim vam reći da ja mislim da je to nešto što je danas veoma potrebno. Pavle u prvoj poslanici Korinčanima, u 13. stihu 16. poglavlja kaže sljedeće. Bdijte, stojite u vjeri, držite se muževno, budite jaki, sve neka vam biva u ljubavi. Kada je apostol Pavle završavao pisanje druge poslanice Korinčanima, pred kraj je napisao sljedeće riječi. Sami sebe ispitajte, jeste li u vjeri, sami sebe prokušajte. Ili ne poznajete sebe da je Isus Krist u vama. Osim ako niste možda neprokušani. 2. Korinčanima 13.5. Ovo je jedna snažna izjava. Trebate se ispitati.
da li stojite u vjeri ili ne. Danas je veoma rasprostranjen stav da možete živjeti nepažljivim životom i dalje biti kršćani i biti svjesni toga. Ali tako nešto jednostavno nije nemoguće. Možete biti kršćani, ali ako nepažljivo živite, onda tako nešto sigurno nećete znati. Jedan mladi propovjednik mi je rekao nešto prije mnogo godina. On mi je jedne večeri rekao sljedeće riječi. Znate, postoji mnogo kršćana koji vjeruju u sigurnost vjernika, ali nemaju uvjerenje ni o svom spasenju. Sigurnost vjernika je objektivna stvar. Uvjerenje o spasenju je subjektivna stvar. Apostol Petar ovdje kaže da onaj kome nedostaju te stvari, on je slijep, ne može vidjeti daleko. Zaboravio je da je očišćen od svojih starijih grijeha. Zaboravio je da je spašen. U 10. stihu Petar kaže: zato, braćo, pobrinite se još više da utvrdite svoj poziv i izbor, jer čineći ovo nećete nikada pasti. Ono što on ovdje misli je da budu još sigurniji i utvrđeniji. Drugim riječima, sigurnost vjernika je objektivna stvar. To je nešto što ne može biti poremećeno. Ali reći ću vam sada nešto. Vaše uvjerenje o sopstvenom spasenju može biti narušeno zbog života kojim živite. Jedan od razloga zašto mnogi nemaju uvjerenje u svoje spasenje jeste vrsta života koju žive kao kršćani. Ukoliko vi danas ne živite svoj kršćanski život u iskrenosti i istini, kako možete očekivati da ćete imati uvjerenje u svoje spasenje? Noću ležite u svome krevetu i pitate se da li ste se zaista nanovo rodili ili niste. Dragi prijatelji, kršćanski život je nešto vrlo značajno. To je nešto na čemu morate raditi. Ja sam dugo u braku i nikada ne moram ležati budan noću i pitati se da li sam oženjen ili ne. Znam da sam oženjen. Zašto? Zato što na tome radim već dugo vremena. Kažem vam. Isto važi i za kršćanski život. Draga braćo, učinite svoj poziv i izbor još sigurnijim. To jest, neka to postane i subjektivan osjećaj u vašem srcu. Da znate da ste dijete Božje. Petar u produžetku kaže: jer čineći ovo nećete nikada pasti. Meni je uvijek zanimljiva jedna stvar, a to je broj kršćana koji upadaju u grijeh. Razgovarao sam sa mnogima od njih i još nikada nisam razgovarao sa nekim koji je imao sigurnost svoga spasenja prije nego što je upao u grijeh. Kao što vidite, kada vam to nedostaje, onda nemate temelj pod sobom, lebdite u zraku. Vi tada ne znate da li odlazite ili dolazite i ne znate da li ste gore ili dole. Ne znate apsolutno ništa. Tako je, zaista. Nemate nikakvu sigurnost. Pročitat ćemo sada 11. stih i on glasi ovako: tako će vam se obilno dopustiti ulaz u vječno kraljevstvo našeg Gospodina i Spasitelja Isusa Krista. Petar nije stavio naglasak na uznesenje, već na Kristov dolazak da uspostavi svoje kraljevstvo ovdje na ovoj zemlji. To smo već vidjeli. Zašto? Pa saznaćemo to za samo nekoliko stihova. Spustit ću se sada malo niže i pročitat ću 14. stih. Znajući da će se doskora porušiti moj šator, kao što mi pokaza naš Gospodin Isus Krist. Petar je čovjek, kršćanin, koji nije očekivao uznesenje i znao je da ga nikada neće doživjeti. Zašto? Zato što mu je Gospod Isus rekao da će umrijeti mučeničkom smrću. I na kraju je Petar bio razapet. Petar ovdje kaže kako zna da će se ubrzo njegov šator srušiti. To je divan i slikovit način na koji on govori o smrti. To jest, ovo tijelo u kojem vi i ja živimo naziva se šator. Apostol Pavle ga također tako naziva. Apostol Petar ga tako naziva. On će ga jednostavno odložiti na stranu, kao da je odjeća. On će se iseliti. Svi mi ćemo se iseliti iz ovog tijela
ako Gospod ne dođe za vrijeme našeg života. Jednog dana iselit ćemo se iz ovog tijela u kojem živimo i otićemo u njegovu prisutnost. Petar je znao da će se to dogoditi. Dakle, on govori o vječnom kraljevstvu našeg Gospoda i Spasitelja, Isusa Krista, jer zna da za njega lično nema uznesenja. Pročitat ću sada 12. stih. Zato ću vas uvijek podsjećati na ovo, premda znate i utvrđeni ste u toj istini. S obzirom na činjenicu da je odlazio, Petar im je mogao reći sljedeće: ovo sada činim. Neću propustiti da vas podsjetim na ovo. Drugim riječima, Petar se osjećao pozvanim da potakne vjernike, da kod njih ove stvari rastu, da oni rastu u milosti, kako ne bi nastupila duhovna senilnost. I danas postoje kršćani, a siguran sam da ste sreli takve, koji su zapravo duhovno senilni. Oni drhte i teturaju se, nemaju snage i sposobnosti. Oni zapravo uopšte nemaju duhovne sposobnosti. Ovo su značajne i velike istine koje nam apostol Petar ovdje otkriva. Pogledajmo dalje šta on kaže u 13. stihu. Ali smatram da sam dužan, dok sam god u ovom šatoru, buditi vas opominjanjem. Kaže da je prikladno da ih opominje sve dok je u ovom šatoru. Ovo je prilično zanimljivo. Riječ koju ovdje imamo ne znači samo dužnost, već znači i prikladno. Dakle, Petar ovdje kaže da je prikladno dok je u ovom šatoru da ih potiče i podsjeća na ove stvari. Ovdje opet imamo veliku istinu koja nam je dana u ovom stihu. Ponovo imamo riječ koja upućuje na znanje. Znajući da će se doskora porušiti moj šator, kao što mi i pokaza naš Gospodin Isus Krist. Prethodno je rekao, smatram da sam dužan, dok sam god u ovom šatoru, buditi vas opominjanjem. Divna stvar koju ovdje imamo je izjava da poruka evanđelja nije neka mudro smišljena bajka i nije nešto što su ljudi izmislili da bi zaveli i zavarali druge. Temelji se na smrti i uskrsnuću jedne osobe, a ta osoba je Gospod Isus Krist. Čitava kršćanska vjera danas počiva na njemu, a naše znanje o njemu počiva na Božjoj riječi. Sada će apostol Petar doći do toga, ali to ćemo detaljnije obraditi sljedeći put. Bez sumnje, ovo je jedan od najvažnijih odjeljaka koje imamo u čitavoj Božjoj riječi. Petar ovdje govori o svojoj smrti i u 15. stihu kaže: a revno ću nastojati da se vi uvijek i poslije moje smrti sjećate toga. Vidite, on to uopšte ne naziva završetkom i krajem. O tome ćemo razgovarati sljedeći put. Smrt za Božje dijete je baš kako je to neko rekao. Za kršćanina grob predstavlja vrata koja vode na drugu stranu. Upravo to tako i Petar ovdje predstavlja. Kada piše o svojoj smrti, on koristi riječ koja znači egzodus ili izlazak iz tijela, odlazak iz tijela. Drugim riječima, on se samo seli iz ove kuće koju je koristio ovdje na zemlji. Seli se iz ovog šatora. On ovo tijelo odlaže kao što bi odložio odjeću i odlazi. Slušali ste emisiju Kroz sveto pismo. Možete nas slušati i na našem YouTube kanalu, putem mobilne aplikacije, te na svim glavnim podcast platformama kao što su Google, Apple i Spotify. Ako vam se naši programi dopadaju, preporučite ih i podijelite s drugima. Budite slobodni da ostavite svoj komentar ili nam pišite na našu e-mail adresu krozsvetopismo.bih@gmail.com. Zapratite našu stranicu Kroz sveto pismo BiH na Facebooku i na Instagramu. Emisije iz ove serije možete pronaći na našoj stranici ttb.twr.org.